Republika Hrvatska proslavila je Dan državnosti. 28 godina prošlo je od povijesnog proglašenja državne neovisnosti i suverenosti. Svetu misu za domovinu u crkvi Svetog Marka u Zagrebu preslavio je nadbiskup zagrebački kardinal Josip Bozanić. Bisar je i naša domovina, taj dio stvorenoga svijeta. Da domovinu ne nagržujemo, nego je cijenimo kao Božji dar te kao naš prostor rada i slobode. Nakon svete mise održan je tradicionalni prijem u uredu predsjednice Republike Hrvatske. Hrvatska je tu, ne samo lijepa, nego doista i naša, kazala je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, istaknuvši kako se velikosrpska agresija zaustavila hrabrošću hrvatskih branitelja te odlučnom državničkom politikom koju je vodio prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Nedvojbeno, prisutnost hrvatskog imena, himne, grba i zastave u sjedištima međunarodnih foruma i na sportskim natjecanjima danas je najvidljiviji znak našeg povijesnog uspjeha. Ali to nije samo po sebi razumljivo. Država nije samo ponos, ona je i obveza. Drugim riječima, da bismo imali državu kao trajno i sigurno okrilje ostvarivanja svojih osobnih i nacionalnih potencijala i ispunjenja životnih potreba, moramo što djelotvornije povezivati i iskoristiti naše prednosti. Geopolitički i geoprometni položaj Hrvatske, prirodna bogatstva, povijesna uloga u Europi i duhovne odlike naroda, prednosti su koje je predsjednica istaknula. Na tim temeljima moramo materijalno, organizacijski i duhovno snažiti našu suverenost i samostalno odlučivanje o nacionalnim i državnim interesima. A tu nam se, nakon što smo postali članicom Ujedinjenih naroda, NATO saveza i Europske unije, otvaraju nove mogućnosti, kako kroz bilateralne odnose s pojedinim državama, tako i kroz vanjsko-političke iskorake, kao što je inicijativa Triju mora. Na njoj ću čvrsto ustrajati, jer hrvatskom narodu u zajedništvu s drugim narodima država Srednje Europe omogućuje najsolidnije vrednovanje vlastitih političkih, gospodarskih i kulturnih stremljenja. Dan državnosti u uredu predsjednice okupio je brojne uzvanike iz svijeta politike, znanosti, sporta i drugih sfera društvenog života. Mnogi se slažu kako bi obilježavanje ovog dana trebalo vratiti na 30. svibnja. Jer je Hrvatski sabor stoljećima čuvao, kontinuitet državnosti Republike Hrvatske i hrvatskog naroda. I zato ove inicijative za povratak i od predsjednice i od premijera su dobro došle i ja čvrsto vjerujem da će one biti plebiscitarno podržane. To je za onu generaciju bio datum kada smo se identificirali sa početkom stvaranja Hrvatske države i naprosto iza 2000. godine kad su promijenjeni ti datumi nastala je jedna konfuzija, tako da ni nove ni stare generacije više ne znaju koji je dan, na koji se dan što obilježava, odnosno na koji blagdan. Tako da vjerujem da bi bilo dobro da se vrati 30. svibnja, a da 25. lipnja bude dan neovisnosti. Hrvatska je danas članica Europske unije i NATO saveza. Taj stoljetni put bio je krvav i na najgore načine spriječavan. Hrvatski branitelji su hrabro i uz Božju pomoć izvojevali stoljetnu težnju hrvatskog naroda za slobodom i neovisnosti. Ohrabreni sa onim što smo postigli od osamostaljenja, obrane domovine, izgradnje, realizacije svih naših strateških ciljeva, nastavimo dalje ispunjavati sve naše strateške aktivnosti, odnosno strateške ciljeve, od gospodarskog oporavka do demografske revitalizacije, opstanka mladih u Republici Hrvatskoj, ali sa posebnim usmjerenjem i sa optimizmom. Ja sam uvijek veliki, ne samo optimist, nego sam vrlo siguran u budućnosti i opstojnosti Hrvatske. Mislim da su Hrvati pokazali prošle godine na povratku vatrenih
koliko vole Hrvatsku. Tako da mislim da ne moramo strahovati o opstojnosti Hrvatske države, ali moramo sada graditi i raditi na tome da se izgradi ta budućnost, da hrvatski ljudi, pogotovo hrvatski mladi ljudi, ostanu u ovu državu. Povijesni doprinos u stvaranju države imali su i Hrvati koji ne žive unutar Lijepe naše. Zbog potrage za boljim životom rasprostranjeni su diljem svijeta. Brojni su oni koji se žele vratiti u domovinu. Zadnji od koraka, po meni jedan od najznačajnijih u zadnjih 20 godina, je novi zakon o državljanstvu, dakle o stjecanju hrvatskog državljanstva, koji je okrenut upravo prema hrvatskim iseljenicima, dakle prema olakšanju stjecanja statusa, dakle onog temeljnog pravnog s domovinom, poveznice koja će olakšati sve ono drugo o čemu vi govorite. Dakle, da li je to školovanje, da li je to dolazak i otvaranje biznisa u domovini, da li je ostanak, da li je povratak u smislu, dao Bog, konačnog života. Ali taj prvi temeljni korak, dakle pravno povezivanje, temelj svega, dakle s domovinom, to je ono što ćemo, ako Bog da, do ljeta izglasati u Hrvatskom saboru. Ono što očekujemo u budućnosti, da Hrvatska snažno, pogotovo u Briselu, se postavi kao potpisnica Washingtona i Daytona i temeljem tih obveza da traži da se poštuju osnovni principi Daytona, a to je jednakopravnost tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, a prvi uvjet da bi se ta ravnopravnost mogla ostvarivati je da i Hrvati mogu izabrati svoje legitimne političke predstavnike u institucije Bosne i Hercegovine koje su ustavom zato predviđene, u prvom redu predsjedništvo, Dom naroda. Iako po broju stanovnika mali, u svijetu smo poznati po velikim sportskim rezultatima. Naši sportaši redovito su na vrhu sportskih ljestvica, što među nama redovito probudi zanos i zajedništvo koje se osjećalo i u najtežim vremenima. Najkvalitetniji hrvatski proizvod, čemu možemo svima u svijetu parirati i svim ovim velikim državama koji imaju po stotine miliona stanovnika, je sport. U sportu smo mala država, ali sportska velesila. Prema tome, najprepoznatljiviji smo u svijetu po sportu. Po svim sportovima, od zlatnim medaljama, još od Dražena Petrovića, Šukera, na ovu novu generaciju. Tako da, to su naši velikani koji su naša elita i promocija naše države. Danas, kada smo samostalni i neovisni, brojni su izazovi na koje trebamo odgovoriti. Domovina od nas traži da na razne probleme s kojima se susrećemo odgovorimo svojim naporima i talentima, kako bi generacijama koje dolaze osigurali veći mir i blagostanje. Nalazimo se nakon toliko stoljeća u svojoj domovini. To je veliki blagoslov. I koliko god mi danas svoju domovinu kritizirali i uviđali njezine slabosti, posebno, kao što je predsjednica istaknula, demografske probleme, tu su i ekonomski i moralni, ali ono što nam je potrebno, to je obnoviti ovu domovinu i sav svoj život, svoje talente u nju ugraditi, da doista bude domovina kakvu smo sanjali i na koncu Bog nam je dao, zahvaljujući onima koji su i živote svoje položili, da je danas imamo i da u njoj možemo uistinu uživati. Evo, ja sam nedavno bio s papom Franjom, se susreo u Rimu i sa nekim od kardinala gdje smo govorili o ekumenskim međureligijskim dijalozima. U hrvatskom društvu taj proces teče prilično dobro. Trebalo bi još dosta poraditi na jednoj globalnoj otvorenosti našeg naroda i isto tako društva, koje bi bilo otvorenije za razne i kulturne i društvene, recimo, ove novosti iz svijeta i religijske isto tako. Međutim, unatoč svemu tome, ipak je taj hod vrlo pozitivan i vidi se jedan krajnje nekakav dobar rast našeg društva u tom smjeru. Pobjednik koji ne zna praštati, taj sije klice novih razdora i budućih zala, a hrvatski narod to ne želi, rekao je prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman 8. lipnja 1997. godine u Vukovaru.